Pozdrav iz kazališta Lutaka. Gabriela, prije svega čestitke na 30 godina karijere na ovoj sceni, ali i mnogim drugima i jednako tako na sinoćnjoj predstavi. Hvala lijepa. Hvala. Kakve su reakcije nakon onoga sinoć? Više nego očekivane. Sjajne su reakcije. Publika je toliko su oduševljeni, toliko su pljeskali da su me doveli do suza, a kako čujem i ja njih. A to je znači stvorila se jedna krasna energija između mene i njih, tako da sam zaista prezadovoljna. Zbog čega ste izabrali upravo Darija Foa? Pa izabrala sam u stvari profesor Živko Nižić, moj dugogodišnji suradnik i prijatelj. On je u stvari predložio da radimo Darija Foa jer smo već smo radili Darija prije 30 godina sa predstavom Narkomama i ona je polučila veliki uspjeh. Za tu predstavu smo dobili i nagradu grada Zadra i ona je proglašena bila za najbolju predstavu tada još dramskih amatera u Hrvatskoj. Tako da je tekst Darija Foa je jako dobar, angažira ženu, veliča ženu, vrlo je aktualan, tako da je sve to skupa, kad sam pročitala, vidjela da ima smisla i da se može jako lijepo uprizoriti ovdje na sceni i tako je to krenulo. I evo, uspješno. Kako je krenula vaša ljubav prema glumi? Pa, moja ljubav prema glumi od malih dana, kad sam bila djevojčica. Kako su mama i tata su bili prosvjetni djelatnici, mi u našoj kući se uvijek štovao teatar, odlazili smo u kazalište, a kako su oni su živjeli u Splitu kao mladi ljudi, onda su me odveli su me u stvari sa 4 godine prvi put u kazalište u HNK u Split, gdje sam gledala Eru s onoga svijeta i tu sam se zaljubila u kazalište. Naravno, HNK Split je onako baš pravo, klasično, lijepo kazalište i neke televizijske emisije, recimo serija u registraturi, pa neke naše stare serije koje sam ja obožavala su me negdje tu sam poželjela biti glumica, gledajući recimo Ljubicu Jović, Mustafu Nadarevića, Radu Šerbedžiju, Šviru Guberinu, Ivu Gregurevića, sve te naše poznate divne glumce. Ali eto, ipak vaše uloge su dominantno lutkarske. Tako je. Moja vokacija, moj metije, kako bi se rekao, je lutkarsko. Jer ja sam glumica lutkarica ovdje u mom matičnoj kući u kazalištu Lutaka. Uglavnom su lutkarske i lijepo je da su lutkarske. Evo i sinoć sam imala lutku. Jer vjerujte mi, lutkarska umjetnost, lutkarski medij je prekrasan. To je toliko maštovito, to je toliko puno metaforike, simbolike divne u kome glumac, pored dramskih uloga, može se iskazati puno više maštovitije, tako da je prekrasno je baviti se lutkarstvom. Evo još kratko za kraj, kakvi su vam planovi za blisku budućnost? Pa evo, već sutra, nakon ove uloge, imam nastup u Splitskoj Matici Hrvatskoj. Naime, posthumno se predstavlja knjiga moga barbe Don Mate Meštrovića i tako oni su me počastili da dođem, da govorim stihove. Tako eto, to su sutrašnji planovi, a dalje ćemo vidjeti. Volim raditi s djecom, imam planova raditi s djecom i još štošta, živi bili pa vidjeli. Hvala vam na razgovoru i sretno. Hvala i vama. Eto, toliko za danas iz kazališta Lutaka. Lijep pozdrav.